Ugodan izgled imperativ je pri uređenju spavaćih soba. No kako bi dobili skladan prostor, važno je dobro uklopiti mjesto za skladištenje koje neće nagrađivati dizajn. Pogledajte kako smo to postigli u jednom zagrebačkom stanu. Stan od 50 kvadrata studio Mirjane Mikulec uredit će u cijelosti. Danas ćemo vam pokazati uređenje spavaće sobe od 14 kvadrata. Soba je srednje veličine, što znači da ćemo moći uklopiti u ormar, no morat ćemo ga nekako povezati s ostatkom prostora kako bi dobili skladnu cjelinu. Centralno smješten krevet logičan je odabir koji nam ostavlja dovoljno mjesta za malu komodu. Vlasnica želi elegantni spavaći prostor, pa ćemo u tom smjeru birati materijale, boje i namještaj. Neutralne, tople boje namještaja, nasuprot sivim zidovima, daće nam upravo to, eleganciju i profinjenost. Prvotni prijedlog nešto će se razlikovati od konačnog rješenja, ali nudi uvid u smjer u kojem idemo. Iveral u nježnoj boji najbolje će se uklopiti u stilu uređenja. Da bi vizualno povezali prostor i prividno sakrili ormar, na zid iza uzglavlja kreveta postavit ćemo panel u istom dekoru koji ćemo koristiti na frontama. Sav materijal potreban za realizaciju ovog projekta naručit ćemo u Elgradu. U spavaćoj sobi izrađuju se velike garderobni ormari od poda do stropa, za koje smo već više puta rekli da je od presudne važnosti dobra organizacija prostora. To ćemo ostvariti pomoću ladica, napravit će se unutra puno ladica, gdje će onda svaka stvar imati svoje mjesto i znači se gdje što stoji. Opet, da bi ladice dugo vremena kvalitetno funkcionirale i da bi se lijepo i tiho, bešumno otvarale, koristit ćemo najnoviju generaciju Gras Vionaro ladica. Dok je namještaj u izradi, potrebno je urediti zidove. Mirjana ih je odlučila obogatiti zidnim lajsnama kako bi naglasila željeni dizajn. Stiglo je vrijeme i za montažu. Ormarima do stropa iskoristit ćemo prostor koji imamo na raspolaganju. Urednije i praktičnije spremanje stvari omogućit će ladice skrivene iza fronti. Da bi vizualno ujednačili prostor, boju zida i boju odabranog materijala povezali smo tapetom iza uzglavlja. Nježne nijanse, kombinacija toplih i hladnih tonova kao i pomno odabrani detalji ovom prostoru dali su profinjenost i naglasili udobnost kakvu bi svaka spavaća soba trebala imati.